licencirani sam radiestezista. Stručni sam suradnik logopeda, držim škole radiestezije i izdajem licence budućim radiestezistima i produkt menadžer sam zaštite prostora u tvrtki medicine spavanja. Za vas sam osmislila kratke video isičke, to jest malu školu radiestezije na način na koji ja radim i svoj bogatog iskustva. Svaki tjedan ćemo prikazati jedno mjesto spavanja i moguće tegobe koje se mogu javiti ukoliko je to mjesto spavanja opterećeno određenim zračenjem. U ovim video isječcima neću vam naširoko objašnjavati što su zračenja i kako se ona mogu mjeriti. To ćete sve moći saznati ukoliko se budete prijavili na stranicu medicine spavanja ili kod nas na Vupedu. Kao što sam vam već spomenula u najavi današnjeg video isječka ove naše male škole radiestezije, svaki put ćemo razmotriti jedno mjesto spavanja. U ovom slučaju radi se o bračnom paru. Strelica će nam pokazivati smjer prema sjeveru. Sa desne strane spava je muškarac, a sa lijeve strane gospođa. Vodeva žila im je išla od sjeverozapada prema jugoistoku. Hartmanov čvor nalazio se gospođi na desnoj strani glave, a suprugu na u predjelu prsišta i bio je opterećen vodenom žilom. Tegobe koje su imali, bilo je to da je gospođa bila sklona depresiji, imala je često glavobolje, bila je neispavana. Kao mlada žena od 29 godina prebolila je sarkoidozu spavajući na ovom mjestu. Imala je probleme sa venama i sa bolnim zglobovima rano jutro, osjećaj da joj pulsiraju kad se probudi. To se svake godine sve više i više pogoršavalo. I pogotovo je bila zahvaćena lijeva noga, gdje je vena bila puno izraženija, doći mi je na desnoj nogi praktično vena nije bila oštećena. Da, nije bila niti bolna, niti se je vidjela. Ono što je važno za reći da je gospođa imala i cistu na lijevome jajniku i na lijevome bubregu. S vremenom, a spavali su na ovome mjestu 20 godina, s vremenom se je dogodilo to da je gospođa imala takve bolove u nogama, toliko su je boljele noge da se je morala mazati sa raznim gelovima kako bi mogla uopće funkcionirati tijekom dana. S druge strane, gospodin zbog kerijevog čvora, koji inače izaziva hiperaktivnost, bio je i jako nervozan. Pogotovo je to bilo izraženo rano ujutro i bio je nemiran. Kod njega je bilo specifično to da je počeo imati tahikardiju, visoki tlak, bolove u prsima. Ono što ja zovem male noćne migracije, to su pomicanja spavača tijekom sna, gdje je vidljivo da je ovaj muškarac, izbjegavavši kerijev čvor i vodeni tok, bježao na gospođinu stranu kreveta koja se je onda micala što je uz rub što je više mogla. Ono što se je dogodilo ovdje je to da je gospodin znao ostati tijekom sna na momente bez disanja. Hrkao je jako izraženo i počeli su se javljati bolovi u prsištu. Znači, koji su bili dok leži. Kad se je digao, nije bilo bolova. Tako se jednom periodu dogodilo, kako mi je rekao, da je i čak mjesec dana
i trpio takve bolove, pa se nije uspio naspavati niti malo, jer je svako malo se morao dizati. Potražili su liječničku pomoć, snimljena su prsni koš je snimljen i ništa se nije na snimci vidjelo. Nakon što sam ja napravila radiestezijsku analizu i našla ova zračenja na njihovom mjestu spavanja, ja sam ih pomaknula u čisti prostor. Bolove u prsištu kod gospodina su, bolovi su nestali, gospodin je počeo mirnije spavati, danas par godina nakon toga on ima i normalan tlak i više nema po noći niti hrkanja, niti gospodin više nema one momente kada bi prestao disati. Što se tiče gospođe, smanjile su se glavobolje, praktično su nestale, gospođa spava mirnije, kaže da se budi odmornije. I ono što je jako simptomatično za vodeni tok, njoj se počela povlačiti vena na lijevoj nozi, prestali su joj bolovi, tako da je potpuno izbacila gelove za ublažavanje bolova kod proširenih vena. A danas je čak i ona mreža kapilara koja je bila na stopalima bitno manja. Eto, ovo je za danas jedan prikaz mjesta spavanja. A sljedeći isječak ću vam pokazati mjesto spavanja jednog djeteta, i to u onoj fazi života kad je najizraženiji rast, a to je znači od 5 do 13 godina. Ono što bi vam još htjela reći svakako je da ako imate osjećaj da imate neku tegobu, a kod liječnika ne možete naći odgovore na svoja pitanja, ako brinete o sebi, idete na tretmane, na masaže, na biorezonanciju, znači na bioenergiju, a imate i dalje učestale tegobe koje se javljaju vrlo brzo nakon što ste bili na nekome tretmanu, moguće je da se vaš krevet nalazi u zoni štetnih zračenja i obratite nam se sa povjerenjem kako bi otklonili mogućnost da su štetna zračenja uzrok vaših tegoba. A za one koji žele saznati nešto više, eto, pozivam vas, javite se u HUPET, prođite školu radiestezije i sigurna sam da će biti jako zanimljivo.